Lijep pozdrav svima i dobrodošli još jednom na moj kanal Kuhajmo zajedno. Danas za vas imam recept za pravi, savršeni pekarski kruh koji je hrskav izvana i savršeno spužast i mekan iznutra. Za ovaj recept potrebni su vam najosnovniji sastojci koji se koriste za svaki drugi bijeli kruh. Ovdje imamo 310 ml vode, 1 žličicu soli, 3 žlice maslinovog ulja, 500 g brašna i 7 g kvasca. I na samom startu pomiješat ćemo sve suhe sastojke. Dodat ću sol i kvasac u brašno i zatim sve dobro promiješati. U sljedećem koraku ja ću koristiti mikser za tijesto, no ako ga vi nemate, tijesto možete zamjesiti i ručno. Zatim ću u posudu miksera dodati vodu i ulje. Zatim ću upaliti mikser na najmanju brzinu, na broj 1 i postepeno dodavati brašno. Nakon 10 minuta miješanja vrijeme je da tijesto prebacimo na radnu površinu. I sada ću od tijesta napraviti kuglu i zatim ga prebaciti u blago naoljenu toplu posudu. Vrlo važno da je topla, sobne temperature. Tako. Tijesto unutra. Uvaljati u ulje. Prikrit ću ga folijom, tako, i ostaviti da se diže sat vremena na sobnoj temperaturi. I dok se tijesto diže, ja ću iskoristiti priliku da namastim tepsiju u koju ćemo peći kruh. Možete koristiti maslac, mast ili ulje. Nakon dizanja vaše bi tijesto trebalo imati barem dvostruko veći volumen. Ako sat vremena nije bilo dovoljno, dajte mu još malo vremena. Zatim ću lagano pobrašniti radnu površinu i zatim prebaciti tijesto. Zatim ću opet lagano pobrašniti gornji dio tijesta i zatim ćemo tijesto premjesiti. Kada smo premjesili tijesto, vrijeme je da oblikujemo veknu ili štrucu kruha. I to ćemo učiniti na sljedeći način. Ovako, prebacivanjem. Zatim ću veknu ili štrucu, kao god je zvali, prebaciti u posudu za pečenje. Zatim ćemo opet pobrašniti gornji dio kruha, ovako, i pokriti krpom, laganom krpom, da se diže još sat vremena.
15 minuta prije finalnog dizanja tijesta zagrijet ću pećnicu na 180 stupnjeva, ventilator. A da bi kruh imao hrskavu koricu kao da je pečen u pekari, na dnu pećnice ću staviti posudu sa vrućom vodom. Osim toga, trebat će vam i štrcerka sa vodom. Nakon drugog dizanja, vaš kruh bi trebao izgledati ovako. Prije samog pečenja još ću ga jednom posuti sa brašnom. A zatim zarezati skalpelom ili vrlo oštrim nožem. A zatim ću upuštrisati sa vodom. Kruh ćemo peći 30 minuta na 180 stupnjeva ventilator. Topli kruh i džem. To je moje omiljeno jelo. Savršeno. Ovaj recept za kruh jednostavno morate probati. Hrskavi kruh kao iz pekare.